U lipnju 1914. godine Franjo Ferdinand, austrougarski prestolonasljednik, došao je u Sarajevo nadgledati vojne vježbe austrougarske vojske. Dana 28. lipnja 1914. godine, tijekom vožnje ulicama Sarajeva, ubijen je u atentatu koji je počinio Gavrilo Princip, pripadnik srpske organizacije Mlada Bosna, uz pomoć oružja dobivenog u Srbiji. Austrougarska je odlučila taj atentat iskoristiti za obračun sa Srbijom, iako je mogla pretpostaviti da će napad na Srbiju, s obzirom na ruski interese na Balkanu i napetosti u međunarodnim odnosima, izazvati opći rat. Prvi svjetski rat bio je globalni oružani sukob između dva saveza država, Atante i središnje sile, koji se odvijao na više kontinenata od 28. srpnja 1914. do 11.11.1918. godine. Posljedica rata bile su između ostalo i više 40 miliona žrtava, uključujući približno 20 miliona mrtvih vojnika i civila, zbog čega je to bio jedan od najsmrtonosnijih sukoba u modernoj ljudskoj povijesti i značajna razaranja država i gospodarstava, te se smatra prvim ratom globalnih svjetskih razmjera. Stoga je prvotno nazvan Veliki rat ili rat koji će okončati sve ratove. Oko 60 miliona europskih vojnika bilo je mobilizirano od 1914. do 1918. Ovog Božića se slavio još jedna obljetnica navodne nikad dokazane, ali prema zapisima nekih vojnika, jedna od najneobičnijih nogometnih utakmica svih vremena. Iako možda i prenapuhana, priča je kao takva izuzetno zanimljiva mnogim medijima diljem svijeta i prigodna za blagdansko ozračje. Prema napisima i sačuvanih dnevnika vojnika tog vremena, ponajviše iz onoga Roberta Hamiltona, kapetana kraljevskog bataljuna, zaključeno je da se na Božić 1914. godine utakmicu odigrali njemački i engleski vojnici. Mjesto radnje je pretpostavljala se Frelinghien, gradić na sjeveru Francuske, a u punom jeku je u to vrijeme bio prvi svjetski rat. Na Božić, međutim, rata nije bilo je nogometa. Sve je krenulo time što su Njemci iz pošiljki iz domova služili improvizirane ukrase, okitili improvizirane jelke i krenuli s pjevanja božićnih pjesama. Britancima nije dugo trebalo da se pridruže duhu primirja, a komunikacija pojedinaca ubrzo je dovela do nalaženja vojnika na takozvanoj ničijoj zemlji, u neutralnoj zoni. Prekid vatre označio je početak druženja. I tako smo svi bili izvan rovova u neutralnoj zoni kad smo odjednom ugledali njemačkog vojnika kako nabija loptu. Nismo se zapravo ni snašli, a već smo igrali nogomet, rekao jedan od vojnika. Inače u to vrijeme obje su vojske u svojim redovima imale i osobe koje se bavile ovom igrom, čiji je razvoj do današnje popularnosti tada bio tek u povojima. Ovom događaju knjigu je posvetio Père Thomarsier, zove se The Christmas Match, Football in No Man's Land, 1914. A u njoj opisuje kako je polje nedaleko od Frelinghena bilo gotovo idealno za nogomet, jer je bilo pošteđeno granatiranja i ostali oštećenja. Nije bilo baš idealno za igru jer je tlo bilo smrznuto, ali dobili smo i 3-2, tvrdnje su jednoga od njemačkih vojnika. A do dan danas traju prijepori koji je rezultat zapravo bio, kao i koliko je susreta ukupno odigrano. Bio ovo sretan i neobičan Božić, ali sam nakon ponoći udvostručio broj stražara, piše u svom dnevniku Hamilton. Kapetan Stockwell iz Velške regimente otkrio je da je nakon ponoći spalio 3 hica u zrak, što je bio znak da je primirje završeno. Samo nekoliko trenutaka kasnije čulo se kako je njemački general ispaljuje 2 hica u zrak. Obje strane imale su po jednog vojnika koji se bavio nogometom. Kod Britanaca to je bio narednik James Coyle, koji je igrao za školski Albion, a Njemci su imali Alberta Schmidta koji je igrao za njemačkog trećeligaša. Nogomet je to nakratko prekinuo rat i povezao suprotstavljene strane, ali vrlo brzo je opet postao sporedan, a mnogi sudionici ovog lijepog događaja na kraju su postale žrtve ovog velikog rata, poput Schmidta koji je poginuo 1916. godine. U borbama i ranjavanju umrlo je između 10 i 20 miliona ljudi, a više od 21 milijun ih je ranjeno. Zbog mobilizacije muškaraca, žene su radile u gospodarstvu, u tvornicama, što utjecalo na emancipaciju žena. Uvodilo se pravo glasa. Ojačani su radikalni pokreti, nacionalizam i komunizam. Došlo je do gospodarskih kriza i prekinuti su trgovački odnosi. Nakon rata, Europom je vladala epidemija gripe koja je oduzela 20 miliona života. Vođe pobjedničkih zemalja sastali su sa početkom 1919. u Parizu kako bi postavili temelje mira i odredile sudbine poraženi. Glavnu ulogu u tome imali su premijeri Francuske, Georges Clemenceau, Velike Britanije David Lloyd George te predsjednici SAD-a Woodrow Wilson, Italije Vittorio Orlando. Njemačka je dobila teške uvjete sporazumom potpisanim 28. lipnja 1919. u Versaju. Nešto lakše uvjete mira dobili su Austrija i Mađarska. Rusija zbog vlasti bolševika nije sudjelovala u pregovorima. Prema Versajskom ugovoru, novi je svjetski poredak dobio ime Versajski poredak. U idućem videu detaljno radimo temu Prvog svjetskog rata. Tko je sa kim ratovao, tko je dobio
tko je izgubio i kako je rat tekao na Balkanu, zato ostavite like i pretplatite se ako već niste.